to sada je situirano kroz zahtjeve za nadoknadu sredstava 37% ili 370 milijuna eura, što znači da je pred nama ovih 5 mjeseci za utrošiti ogroman iznos od 630 milijuna eura i na tome radimo svakodnevno sa svim krajnjim korisnicima. Je li to realno očekivati da ćemo uspjeti potrošiti? Učinit ćemo se da maksimalno sve potrošimo do zadnje cijele. Nastojimo i zbog toga imamo poseban tim u ministarstvu i u ovom trenutku, tako s vama razgovaram, naš tim obilazi pojedine korisnike, utvrđujemo stanje svakog ugovora, dinamiku radova, isplaćena sredstva i radimo na ubrzanju kako bismo utrošili maksimalna sredstva. Već smo držali sastanke, čuli ste i jučer sa zagrebačkim gradonačelnikom, sutra sa ministrom zdravstva i u kontinuitetu. Ali ne možete biti sigurni, ne možete to garantirati? Pa znate što, građevinski radovi su zahtjevni, pogotovo na objektima kojima se izvode rade. To su zgrade javne namjene, bolnice, sveučilište, muzeji, ono zahtjevni radovi, s obzirom da razumijemo brojne konzervatorske obveze i tako dalje. Tako da nije tu tako jednostavno i lako dati obećanje, ali da ćemo napraviti sve, to budite sigurni. Ali nisam. Na tome da sve je stalo trošiti. Jeste li optimistični?